Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jedno izdanje Lica grada. Večerašnja moja gošća je gospođica Ivana Šutalo Đudistica. Da kako poznate, zasigurno juniorska i mlađe seniorska prvakinja Hrvatske preko 78 kilograma. Dobareći dobar večer vam, dobar več, dobrodošli. Dobar večer vama, u vašim studiju i naravno u vašim gledateljima. Pa kad čovjek ovako pogleda, mlada dama, Čudistica. Čudo, inače, mi koji nismo u... u u, u borilačkim športovima, doživimo nekako te sportove grubo, doživimo ih na jedan način, kako vjerojatno nisu. I sam judo, što ono znači nešto? Pa u principu judo od početka bio zapravo i muški sport. I to se vidi i davno prije jer je judo već uh, na olimpijadi bio samo muški muški. Sve do 1982. ja mislim. Uh, tek tada su znači žene bile priznate u džudu, što je i veoma jedan napredak za džudu, općenito i za žene bio. Svakako, svakako. Da, samo što su žene su drugačije opet se gledale na to i svi misle o to je muški sport. Što žena uopće ima tu raditi, ali kako Japanci kažu, oni imaju izrazito jednu dobru fazu izraz zapravo za džudo, a to je nježan put što zapravo i mene drži na, jedno, na jedan način kroz cijelo moje natjecanje kroz cijeli moj život koji se bavim judom znači nježan put i tako da muški i uopće mi ne predstavljaju neki problem su mi konkurencija u tome ali meni je to izrazito drago što se judo kao takav sport izrazito jedan borilački sport zapravo u hrvatskoj proslavio preko žena jer žene vode glavnu riječ sad svakako imamo kako se zovu gospođice, dvije sestre su spričanke. Da, da dvije sestre brigita i barbara matić e, one su izrazito dobre đudašice premda su malo kasnije počele trenirati nego ja ali eto imaju sreće da su da jedna drugu uguraju Znači, kroz natjecanja zapravo davaju jedna drugoj vjetar u leđa. Što jedna napravi, to mora i druga. Lijepo e, da se vuku tako naprijed. Pa jes. I e, imamo, znači, još pozna poznatih đudaša To je Tomislav Marjanović. Svakako. Znači, on je jedan izrazito vrhunski džudaš i olimpijac. Vjerojatno naš po najbolji danas bi se Jes, pa, on i, i Marijana Mišković koji trenira u istom klubu također dolazi iz Splita što je izrazito dobro jer svi najbolji džudaši praktički dolazi iz Dalmacije. To, to je samo još jedan uvid na to koliko su dalmatinci, ja reći, dobri u sportu. Svakako A i ne da, samo da. u sportu, nego i u drugim Svakako stvarima. Svakako da da. Mi se nadamo, ali o tome ćemo još kasnije mrcu emisiji porazgovoriti mrcu o, o Riju i o takvim nekim stvarima, da imamo, imamo našu predstavnicu ovdje, vas da kako. A... I već u četvrte godine vi ste u tome sportu. Pa jes, a to imala sam neku... Dosta je ovako zanimljivo vidjeti takvu ranu dob da pristupi pa... tome. Ja praktički ne znam kako sam počela, ali samo se sjećam da sam vidjela judo na televiziji. Znači da sam molila mamu da me odvede, da me mora odvesti, da ja vidim kako je to. Prvo ona iz početka bila malo skeptična, ono to ti je judo, pa to ti je borilački sport, pa nećeš ti to moć. I onda nakon par dana moljenja me odvela. I prvi put kad sam znači, ušla u dvoranu u Gospinom polju vidjela sam trenera moga današnjega Željka Đapića u kimonu, što je mene izrazito fasciniralo i ja sam samo rekla ja ti ostajem i ja niđe ne idem. I tako I, je i bilo. I tako je bilo. Ja. Eto, ovih 15 godina se ja nisam ni pomakla iz kluba. Samo što smo, eto, ja i trener malo obrnuli sad e, strane, tako da on sad stoji sa strane i gleda, a ja sam u kimonu. Zanimljivo mi je, s jedne strane, kad, kad gledamo vrhunske športaše kao što ste i vi. Strašna su to odricanja. Za tako nešto postići ne može se to tek tako. Je li, je li bilo malo ovako pa, s te strane? Pa jes, puno zapravo se odrica. Sam se odrekla tijekom ovih godina. E, tipa, tokom školovanja imate, znači u osnovnoj i srednjoj imate, ajmo reći, ekskurzije koje su najljepša periodi nečijeg mm. života tokom školovanja. A ja sam radi džuda propustila ova dvije ekskurzije i mislim, ne želim radi toga. E, strašno mi je drago jer eto, e, kad je bilo, znači kad je bila ekskurzija, ja sam uspjela osvojiti medalju u Poreću. Što je eto samo jedan uvid u tome koliko je zapravo se isplatilo, ne počne na tako nešto a s druge strane opet dobit na nečemu. Ali da bi se bio vrhunski bi sportaš treba puno odricanja, truda, vremena, u, ne samo da ja ulažem, nego i moji roditelji, treneri i svi ljudi zapravo koji me znaju. Jer se i oni trebaju dosta toga odreći da bi meni mogli Svakako. neke stvari priuštiti. Svakako. Pa Prije nego što krenemo malo na tatami i porazgovaramo o, o, o situaciji iz prve ruke, recimo ljudima malo o džudu. Za, za nas, lajke, koji nismo baš toliko upućeni, zapravo džudu je nastao iz džuđicu, iz najboljih stvari koje su skupljene iz džuđica, ako se ne vada. Kako se može pobijediti u džudu? Naravno su tri ili četiri načina. Pa zapravo imate malo više načina. E, sad su to znači, počet ćemo zapravo od e, najlakših. E, to je zapravo pon. I pon je znači kraj borbe u protivnom 10 bodova ili kad protivnik padne ravno na leđa. To znači prestanak borbe i da je protiv to da ste vi ili neko drugi dobili. E, onda ima e, druga varijanta, to su znači dva vazarija ili pad na bočnu stranu. E, ono nosi 7 bodova, a dva takva bacanja nose i pon, što znači također i završetak borbe. Imamo doduše i Yuko, on nosi 5 bodova, ali njega možete bacati koliko god hoćete puta i ništa od toga. I naravno treća varijanta je ako uspijete nekoga izgurati na četiri kazne ili četiri šida, to znači prestanak borbe i da je protivnik diskvalificiran. Govorili su neki, bili su neki zli jezici, možemo reći, pa su govorili da je judo samo za show, da je judo samo nekakva sportska disciplina koja zapravo nema stvarno životnu vrijednost. Dok nismo vidjeli neke MMA ili MMA borce kako koriste zapravo te tehnike i pobjeđuju. Pa jes, naravno. Zapravo judo je prisutan u svim borilačkim vještinama. Daću za primjer samo Mara Peraka, koji je isto prije nego što se počeo baviti opće u UFC, on trenirao također judo. I sve neke njegove tehnike on zapravo upotrebljava na bazi juda i dosta dobro to radi. Možda je čak i šteta što se odrekao juda na neki način prešao na UFC, ali đuda je zapravo prisutno u svakom po u pogledu u borilačkim sportovima. Kad ste dakle krenuli prema jednom ozbiljnijem pristupu. Nije to sigurno bilo prvi godinu ili dvije, ali postupno sigurno jesti. Jer vidjeli smo i kasnije u vašim natjecanjima, vi ste osvajali kao kadetkinja, ali isto u tome dobu, kao juniorka i kao mlađa seniorka nešto kasnije prema tome, uvijek u svojoj, naravno, nepovjediva kategoriji i onda u drugim kategorijama također. 2000. godine ili 2001. jedan koji je ono prve? bio nastup koji je, koji je nekako prve, za e, U Splitu je, ja mislim, bio u tom čak bio moj prvi nastup, ne čak, nego je bio moj prvi nastup. I vas da znači kroz cijele ove godine sam pokušala da mi to bude ko nekamo reći igra. E, jer nisam htjela da to pređe u nešto ozbiljno, jer ako to pređu u ozbiljno, onda nema nikakve koristi od toga. Tako da prvo moje natjecanje, ja sam ušla ono, što bi se reklo, bistre glave sa smješkom na licu. Laganini, malo tatami, malo koji zahvat. Pa je. I ona, baš sa smješkom na licu sam ušla, nisam očekivala ništa, ali ono, vas da se nadamo nečemu. I tu sam digla prvo mjesto, znači prvo natjecanje i prvo zlatno. Nije loše za igra i zabave. Pa nije, uvijek. I treneri su vidjeli da kako da postoji neka potencijal, pristupila se Mrcova zbiljnije. Pa zapravo u početku su me prve dvije, tri godine su me zvali Zlatna cura jer nije bilo natjecanja na koje ja ne bi pošla i digla medalju. A meni je to bilo, meni, ko meni je bilo izrazito čudno zato što sam ja kad sam dolazila na treninge, ja bi se pretežito zafrkavala, smijala, igrala se s drugima. Jer kod dijete od 6-7 godina ja jednostavno nisam svačala što je to biti profesionalni sportaš ili uopće se toliko posvetiti nekom dijelu svoga života dok evo zadnjih unazad tri četiri godine sam to osjetila. dobro tu su ali naravno dođu nagrade za takav jedan trud za umjeće, nije ni samo trud i drugi se trud, ali treba ipak, judo je vrlo specifičan, poglavito nama koji smo mali sporta koji vidimo jer ja evo naime nisam toliko pratio prije, ali sam vidio strašno neko iz, neke izazovne stvari koje su u tome jer treba zaista razmišljati, treba anticipirati što će napraviti protivnik. Dobro. Vidio sam neke vrlo, vrlo zanimljive kadrove snimaka vaših borbi ajes bilo je dosta toga u biti. Možda za nekoga prvi put kad dođe gledat džudo bi mu se e, na prvi pogled činio dosadnim, pa ovo nema nikakvog smisla. Dok zapravo već drugi, treći put dok se upozna s pravilima, tehnikama i svime time, zapravo mu bude zanimljivo jer e, džudo na prvi pogled to su samo neka hvatanja rukama, čupanje, potezanje. I dok nakon već drugog trećeg puta se shvati zapravo da nije samo to, nego da je tu puno više zapravo treba imati e, pameti ali ne pameti u smislu inteligencije sad IQ 150 nego treba prvo dobro promislit prije nego što se nešto napravi jer ono što ste naumili neko može iskoristiti protiv vas. Tako da se vas da ulazi u borbu s nekom dozom, vam um, nepovjerenja prema sebi, jer nikad se ne smije pocijeniti drugi. Svakako. A dogodi se pokad kad, kad o, recimo, ako se. znamo ili mislimo da znamo da je protivnik mrcu, možda slabi od nas, da rećemo, a pa dobro, ja to mogu dobiti sigurno. Ali je li bilo situacija kad ste tako mislili, a da ste izgubili borbu? Bilo je dosta situacija takih. I što je izrazito moja greška nije ničija više jer e, kad protivnik stane nasupro tebe i kad ti vidiš protivnika da se on zapravo prepotebe. tebe, onda ti misliš a sad ću ja ovo lako, nije to ništa, to ćemo sami polako. I, i onda odmah ulazimo u borbu nekako opušteni, e, puno manje ćemo razmišljati i davati sebe nego, nego što bi kad bi mislili da je protivnik bolji od nas. I tako sam par puta ušla u borbu i naravno radi svoje pogreške sam izgubila. Jeste li možda čuli onda glas negdje iz prikrajka Kike, pobjedila si sam u sebe? <laughs> je li tako nešto Đapić rekao? Pa bilo je toga dosta, ali to tek uh, nakon borbe ili nakon natjecanja. Bilo bi redovito tu rešetanje, ne samo mene, nego i svih uh, mojih iz klubu kolega. Uh, tako da onaj, Zapravo, Željko Đapić nam je bio tijekom svih ovih godina jedan veliki oslanac, ne samo meni, nego svim mojim znači, kolegama u klubu koji su zapravo gledali njega kao oca. On je meni zapravo drugi otac. 15, od kad znam za sebe, znam i za njega. 15 godina, mislim da je to relativno dugo razdoblje. Tako da sve što znam, na neki način sam o žudu sam naučila sve od njega o životu neke stvari također. Jel postoje dodatne motivacije, naime, pred najveća svjetska natjecanja, počnimo od hrvatskih natjecanja pa do međunarodnih, europskih, svjetskih, da kako da nas to nekako vuče motivira, želi čovjek biti spreman za to, ili pak djevojka, ali je li postoji još nekakav motivirajući faktor kad se probudite recimo ujutro ili noć prije treninga kad idete spati, jel vas goni nešto na taj jutarnji trening u teretanu ili kako izgleda? Pa, ne mogu sad reći baš da me nešto goni, ali jer svak naravno bi htio spava, pogotovo mi mladi, ono, legnemo u jedan, u dva po ponoć, a onda bi ujutro spavali do podne. Ali, eto, ima jednu sreću što sam već kao mala se naučila disciplini, tako da, me, tako da mi sad u ovim godinama više se nije problem dizati. Ne treba mi ni alarm da se digne. Praktički se diže samo od sebe i znam već u glavi imam taj neki sklop, a moram se dignuti ujutro, moram odraditi trening. Ali onda iznova, iznova kako to ide, ono, nekad se pitam pa zašto ja baš. Ali eto, jako mi je drago i stvarno... Mogu samo biti sretna i ponosna i ništa više. Svakako. Kako otprilike izgleda taj jedan ciklus treninga? Tu su dva treninga dnevno. Dva treninga dnevno, evo sad trener pokušao obaciti treći, ali e, trebamo još vidi kako sad i studiram i sve. E, Ujutro je trening od 8 do 10 i onda imamo navečer, znači program koji traje u uru vremena. Sad ovisi ponedjeljkom srijedom i petkom smo u košici od 8 do 9.30 a u Gospinom polju smo utorkom i četvrtkom od sedam i pol do osam i pol. Tako da to nekako uh -huh. uspijemo i uskladiti dva puta dnevno, malo doma se odmorim i onda navečer odmah na trening. Opet na trening. Opet. Kakvi su uvjeti? Jesu li u Mokošici nijan su možda bolji nego u Gospinom polju ili ne? Pa u Mokošici su bolji zato što imamo dosta veću dvoranu nego u Gospinom polju. U Gospinom polju je izrazito malo dvorana kad se skupi nas 20 žudaša koji, treba, koji trebaju zapravo raditi, imamo reći, borbe, znači imitaciju borbe kako bi bila i na nekim drugim natjecanjima. A na drugim natjecanjima znači strunjača, to je statami, je sedam puta sedam. A u dvoranju u gospodinom polju ja mislim da se 12 puta 12 tako da a nas 20 to je 10 parova i da se stalno neko udara pa se dobije noga je u glavu baš Hoće se dobro ovako pa jes. noga u glavu, ruka u glavu, stalno nešto su dženerdžeri što leti. A je li ima takvih situacija u natjecateljskom sportu naime m, kako čujem ima nepravilnosti, naravno u svakom sportima nije to nikakva iznimka, ali ima nepravilnosti koje su da pače očite, ali suci kao da ih ne vide. U grizi. Pa, jes, ima, ima svega. Bilo je i udaranja šaka i ugriza, Ali suci jednostavno da su imuni na to i ne koriste uopće. Prije se dobivala kazna i prije su dobivali čak i diskvalifikaciju a u današnje vrijeme uopće ne ne gledaju više to tako da s jedne strane to je malo postalo bezobrazno od sudaca a s druge strane bezobrazno je i natjecatelja da na tako jedan ajmo reći pokvaren način moraju doći do pobjede da. što se meni par puta dogodilo isto da me pret, e, suparnica koja me ugrizla i pokazala sam sucu ali on nije ništa reagirao samo rekao ono, ko sad će ja to kazniti, ali ništa. To je bila posebna kata. Je, da. <laughs> to su jednostavno preskočili. To više ni ne gledaju. Nije samo to slučaj sa mnom, bilo je slučajeva i mojih kolega, ali ne znam. Dogodi se jednostavno po da. Naravno. Prije nego što nastavimo dalje, ja bih volio našim gledateljima pokazati jedan snimak. To je da kako je jedna vrlo važna borba, a nakon toga ćemo ispričati stvari koje su vodile do toga. Može. What a draw! First up, you draw the world champion, junior world champion, first fight. And Ivana Sotalo leads her. Oh, that looked poor. She can't afford to be doing that now. Two minutes and 16 seconds. Must try to outgrip an out move Cherik. it's the movement that Sotalo needs she can't afford and she gets done again it's the second drop she gives up the score having gone ahead Yes. So when she yes. starts her attacks, especially on Selenage, she must be really sure and not to to do. Oh yes, yes. They yes! must, call this. They must know it was upon. What on earth was the oh. referee thinking of there? Because one was giving pawn, the it other was, was giving Wazari. It was upon. And uh, the referee for a moment gave no score maybe he was thinking about it i'll give him the benefit of the doubt he was just taking his time to decide what to give and Cherik is living on the edge here but oh yes satalo oh and that's she's now gonna go she, now now she, she she must play not to do like this Evo, vidjeli smo snimku uh, izvanredne izvan uh, Larise Cerić, koja, čini se, je malo bila pokleknula u nekim trenucima. Što se to tu dogodilo? Pa čuli smo i komentator kaže da je bio i pon Pa, što se tiče ove borbe, stvarno, tu se dosta toga prije nije same događalo. Naime, ja sam došla na to k'o kokadet, a to je bilo juniorsko europsko prvenstvo. I uh, večer prije, dok smo sjedali svi u sobi, e, svi su znali naime s kim se ko bori, svi su znali svoje protivnike. To je, što je čakir... stvar. Da, mm. jer se odmah dan prije ješ ždrijeb i odmah se zna ko se s kim bori. Tako da ono, u principu prije nego što krene borba ti već možeš cijelu taktiku u glavi posložiti, kako ću, što ću, ali meni to nije bio slučaj mm. <laughs> naime. Sjedali smo u sobi i meni je neko rekao, ono ko, ali ti ne znaš s kim se boriš. Ja pa ne, odakle? Niko mi nije rekao. I vjerojatno je to bio od, od trenera nekakav strah ili nešto, jer Larisa Cerić u to doba imala i europsku i svjetsku medalju. I sad je svih bilo strah kako ću ja reagirati kad ja čujem to pa To, to Nije baš ugodno za čut, pravo budi rečeno, kad neko kaže dobro, Ivana, sutra se morate boriti protiv svjetske i europske prvakinje, pa držte se. <laughs> Ma A, ja prvi put kad su mi rekli Larisa Cerić, ja sam stala pa ne znam ja je to, ono, mm -hmm. ko vam je to. I onda su oni rekli da ima europsku i svjetsku medalju, što mene nije niti malo pogodilo jer sam znala da sam dosta mlađa od nje i da samo trebam ući u borbu, dati sve od sebe pa što bude. I naravno kako je sve to, kako je bila ona u to doba izrazito popularna, imala je te rezultate koje ima, od trenera niko nije ništa očekivao. E, meni je samo žao što moj trener Željko Đapić nije bio prisutan jer imao nekih obveza, ali u trenutku kada je počela borba, e, prvih e, 30 sekundi, ja sam samo osjetila znači žar i energiju da ja to mogu i da ja moram jednostavno dobiti tu borbu. I bila je znači situacija kad je ona mene primila u zahvat i kada sam ja uspjela izaći iz tog zahvata i nikad neću zaboraviti e, trenera reprezentacije juniorske tada. Gorana Strmovića, uh, Gorana Strmotića kako se zadero i rekao samo drži to. I ja, to je mene jednostavno dalo mi vjetar u leđa ja sam samo primila što sam jače mogla i držala i nisam puštala. Ali eto, dogodio se mali moj kiks i izgubila sam, to je diskvalificirali su me radi četiri kazne. Dogodi se. Ja, godin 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 sam. Puno je da kako tu bilo i nagrada i medalja i bit će toga još puno, tako ja da... Ja se nadam. A sigurno da hoće. Izmjena je pravila također bila. Da, da je po novim pravilima, e, neke ja bi, bi stvari da, bila. Da, bilo bi dosta drugačije, zato što su, daću samo par primjera, prije su borbe trajale, e, znači, četiri minute. E, naprimjer, za seniore ženske i muške je bilo pet minuta borbe. Sad je po novim pravilima muškima pet minuta, a ženskima je 4 minute borbe. E, za juniore promijenili su znači pravila da su dodali još jednu dodatnu godinu juniora. Znači, prošle godine zapravo sam se ja borila opet s istim ljudima koji su trebali već biti kao mlađi seniori. E, tako da sam ove godine ja najstarija, što mi valjda treba biti neka prednost. E, I... Promijenili su se tipa zahvata. Prije, znači, 15 sekundi je bio Juko, 20 sekundi je bio Vazari i 25 sekundi je bio Ipon. A sad po novim pravilima je 10 sekundi Juko, 15 sekundi Vazari i 20 sekundi Ipon. Da je to bilo tad prije protiv borbe Larise Cerića, ja ali vjerovatno danas ne znam gdje bila morat ćemo prihvatiti da kako te nekakve danosti i športa. Je li mislite da se, kakav je vaša ocjena iznutra športa, da kako mijenja se, svi se športe mijenjaju, i pokušava se napredovati na nekakav način, jesu li ti pomaci u judu veliki, napose pomaci u Hrvatskoj, jer svi hvale da je Hrvatska zaista dala se u, u judo športu. Pa jes, vidljivi su naravno pomaci kroz sve, znači i moje kolege i što se tiče uspjeha i svega samo što nas eto iz godine u godinu zapravo naredne, već dvije godine nas cijelo vrijeme koči s nekim novim pravilima. Tako da iznova moramo učiti neke, neke, neka pravila, neke tehnike nove koje zapravo su e, do jučer bile dozvoljene, a već danas su zabranjene. Tako da većinu vremena, znači priprema, se provede na tome na proučavanju novih pravila i kako se uopće ponašati u borbi. Zato je to možda jedino sad problem kod svega, ali što se tiče Hrvatske, Hrvatska je u zadnjih par godina dosta puno uložila u judo. Da promovira judo i to je dosta dobro uspjelo. Jer evo kao što vidite, imamo, sad smo dobi, napravili jedan odličan rezultat i što je ušao u povijest Hrvatskoga džuda, ja i moja ekipa, to je Barbara Brigita Matić, Tena Šikić, Beata Kuzek, Ana Kokeza. E, smo bili zapravo na svjetskom i u Ljubljani i ostvarili smo povijesni rezultat. Mi imamo je, medalje ovdje. Da, a to je treće, da smo bili treći na svjetskoj. Izvanredno lijepo. Kakav je osjećaj uspjeti se gore i to takav momčarski, prekrasan rezultat. Odličan. Ne sumljivo, <laughs> Odličan osjećaj. Evo ovdje ću je staviti da možemo pokazati našim gledateljima. To je bilo u deset mjesecu, je tako? Jesu. I zaboravila sam još jedno ime, Maja Blagojević, ona isto Pa, um, Gospar Tomislav Marjanović je rekao da je u njegovoj ocjeni ovo jedna od najboljih, ako ne i najbolja generacija uh, džudašica što je Hrvatska ikad imala. E, ako pa sam ja dobro čuo Jes, njegov... zato što... Uh, nije da se hvalim, ali žene su puno bolje uh, u džudu nego što su muški. Uh, Sad je li to razlog uh, što je muškima vjerojatno teže jer ih, je, jer ih je više, brojni su na, na natjecanjima, ali mislim da žene dosta dobru ulogu vode u hrvatskom žudu. A pokazat ćemo I, još jednu ovdje dobru ulogu koja se odvila, to je da kako bila medalja u poreću. U Poreću. Tako da mislim, ne samo meni, nego i svima koji su bili tad sa mnom se mogu pohvaliti Vjerojatno da je to najljepša, najljepši doživlja i najbolja medalja koju smo mogli ostvariti. A to je Sigurno. da smo treći na svijetu i to ko ekipa. Sigurno, pa obično se i razmatra takve individualističke športove koji su na tatamiju ste vi nasoprot jedne protivnice, a ovo je pak momčatski jedan pristup. Pa ja. jes, zato što e, naravno kao što svi znate, u, kad, kad ste pojedinac, e, dosta je lakše pristupiti u borbi. Ali kad ste već kao tim i nečija borba ovisi oće li se medalja dignuti ili neće, to je jako velika razlika i puno više truda, volje i želje se treba uložiti zapravo u tako neki timski rad nego kad si pojedinac. Jer kao pojedinac ti je manje važno svak... naravno važno je nego je manje Svaki. važno hoćeš e, li izgubiti na Juko ili Vazar ili ćeš pas na Ipon, dok u timskom dijelu se sve to gleda. Jer prevlada onaj koji dobiva više bodova. Znači, ako se borba izgubi na kaznu, to se svakako odrazi i u bodove kasnije. Svakako. Tako da, stvarno, ova medalja je povijesna i meni najdraža. Drago mi je da smo imali mogućnost pokazati ovdje i podijeliti to s našim gledateljima. nesumnjivo, puno je tu podrške među širim gledateljstvom, ali, ali koja je ovako odlična podrška i koji je uvijek tu u podršci? Pa naravno, to su moji roditelji. Prvenstveno mama, tata, brat, naravno, tetka Dundo, rodice, rođaci, sestre. A onda s druge strane, naravno, moj drugi otac, to je Željko Đapić i njegova cijela obitelj koja je naravno njegova kćer Petra Đapić, njegov sin Jakša Đapić i naravno Boris Čikato i eto Darko Foško. To je, to je jedan veliki tim koji je meni potpora i svaki put znači kad je borba gotova ili je natjecanje odmah dobijem neku poruku, možeš ti to, bravo, svaka čast. Tako da su, eto, oni su mi izrazita znači potpora tijekom svih ovih godina bili. Puno je tu medalja osvojenih i to su natjecanja da kako u većoj jačoj kategoriji osvoje se osvojili i u većoj kategoriji osvojili. Je li postoji određeni pritisak kad čovjek tako osvaja i sad kad dođe na tatami, je li, je li se osjeti pritisak u smislu svak misli ajde dobro sad ću osvojiti još jednu medalju. Ali nije to tek tako, treba pobijediti protivnicu. Pa po pa duše jes, nego meni je nekako se lakše boriti E, za starije uzraste nego što mi se bori za svoje. Jer e, kad si u svom uzrastu svi očekuju medalju, sve ono moraš, ti to možeš. A kad već nastupaš za starije, malo je drugačiji pristup jer nemaju tolika očekivanja jer su to svi stariji po pet godina od tebe i onda normalno niko se ne nada nečemu, a ne nadaš se prvenstveno niti sam. I onda kad napraviš neki rezultat to je jednostavno neopisiv osjećaj. Taj neki rezultat, ja neću sad sve nabrati da ne, ne pođe cijela emisija, ali ću samo nakratko pokazati ovako našim gledateljima dio osvojenih nekih rezultata. Prva tri mjesta na hrvatskim i međunarodnim natjecanjima u svojoj i većoj kategoriji. Zaista je impresivno. I svakako čestitke na to. Hvala. Gospod Jakša Đapić, sino Žeka, je, je uzeo jedan zanimljiv pristup, a on je i mentalni. Mm -hmm. Je li, je li to se odrazilo na neki način jer je lakšalo malo meč? Pa jes. E, on je zapravo bio tu... Trener Željko Đapić je, a reći, kao glavni trener. Ali kad sam bila mlađa, zna, e, trener jakša me vodio e, Jer trebamo proći neki vrla stadi dok ne dođemo već u odrasloga Đudaša. A ta stadi smo... Bili smo odvojeni, znači mi i košica. E, kad smo znači postali malo zreli, onda bi se spajali s košicom, Košica bi se spajala s nama. Tako da je u gradu bio zadužen Jakša koji mi je zapravo dao neke korisne savjete što se tiče naticanja i borbe, a to je jedan od toga je bio da prije borbe, svaki put deset, pono, deset puta ponovim u sebi kike ti to možeš, kike ti si najbolja. I što mi se par puta dogodilo naravno da sam to i radila i da sam brojala u sebi po ne znam koliko puta i ušla bi u borbu i bilo mi nekako lakše. Ko da mi je kamen sa srca pao i ušla bi u borbu, dala sve od sebe i u većini slučaja bi pobjedila. Svakako i nije kažu da je najteže biti prorok u svome kraju i biti prepoznat, ali ipak prepoznata dva puta zaredno najbolja športašica Dubrovnika dvije godine zaredom i u Dubrovačkoj na Retvanskoj županiji Ja bih htio našim gledateljima, ako smijem sada Možda pokazati, to, da. da kako jednu povelju i također Svakako je, svakako je bio dirljiv trenutak vidjeti tako nešto, jer sve uzevši obzir, vi još niste ni dvadeset okrenuli. Pa nisam i neću još uh, narednih uh, deset mjeseci, tek u 12. mjesecu, sredina. Tako da, im, još je dalek put ispred mene. Svakako da, da. Govoreći o dalekom putu, svi se da, neću reći, to su trepidacije, nego iščekivanja, imamo uprte oči u, na olimpijske igre, da kako u Riju. jer postoje nekakva očekivanja jer imaju velike nade? K kakva su vaša razmišljanja? Pa naravno da postoje, ne samo sa strane trenera, nego i moja velika osobna želja da e, pođem tamo pa makar popila koktejl i ležela na plaži. Samo da se pojavim jer e, olimpijada je zapravo svakom sportašu vrhunac vrhunac karijere naravno i to je sve za ono što on tijekom cilj, cilj, svih ovih godina i želi i nastoji doći do toga e, tako da je moj jedan sad veliki cilj i velika tenzija je da zapravo pođem sa svojim trenerom naravno na olimpijadu a očekivanja su velika, naravno. naravno. da, da. Pa vi ste se već i susreli sa velikim imenima u, u športu i sasvim ravnopravno, reću ravnopravno zato što smo vidjeli po kad sudačke odluke ne idu da. u prilog, ali, ali i kao mlađa ste, apsolutno se nosili s njima. Pa jesam i to je što u mom treneru nije jasno, naravno, kako to da u mom uzrastu ne mogu ništa, a u starijima mogu sve. A, na što ja jednostavno nemam odgovor. To je vjerojatno neka doza treme za starije i neka doza treme za mlađe. Jer kad se s tvojom uzrastu boriš, što je totalno drugačije, a kad je za starije jednostavno ko dva različita svijeta. Tako da, evo, sad, sad vježbamo, sad se pripremamo, da, jer je ove godine i dogodine su, znači, skupljamo bodove za olimpijadu i sad nastojimo nekako skupiti te bodove samo da pođemo tamo. Naravno i nadaju se i polasku i medalji. Niste li vi sada 40 na, na svjetskoj listi i to seniorskoj? Jesam, na svjetsko seniorskoj listi sam 40-a, a dvadesetih ih ide samo na olimpijadu. Tako da evo još malo, još par bodova i mirne duše mogu reći da mogu poći na olimpijadu. Pa kako, Pa jes, s tim da je to seniorska lista, u seniora ima, u, u mojoj kategoriji ih ima samo preko stotinjak, tako da je to izvanredan rezultat. 40 na svjetskoj seniorskoj listi je jednostavno se ne može reći riječima, ne može Sigurno se opisati. Sigurno sam da se mnoge djevojke baš ne žele susresti s vama na tatamiju, ali možete li nas, lajke, dovesti u taj trenutak da malo vidimo kroz vaš veći kako to izgleda? Recimo, pristupili ste na tatamiju, imate protivnicu tamo, što, što vam ide kroz misli? Kakav je pristup, spremni ste da kako? Pa kad se, kao uđem u borbu, zapravo kada uđem u neki izolacijski sustav, ko da je neki veliki krug oko mene i ja nikoga ne u čujem. U balonu. Da, u mm -hmm. u balonu. Jer ne čujem ni buku, ne čujem uh, ni trenera što mi govori, na što se on užasno ljuti. Ja jednostavno čujem sebe i moj mozak kako mi nešto šapće da moram nešto napraviti. Sad je li to krivo ili dobro, dok ne napravim ne znam. Adrenalin? Velik. Svakako. Možda je to mu i, i razlog što... Čini se, kad ovako se spomene četiri ili pet minuta borbe, pa to nije ništa. To je ogromna stvar. Treba izdržati minut ili dva minuta? Pa, samo usporedba da se minut, ako godina na tatamiju je ogromno, zato što ne samo da treba imati kondicije, spretnosti, već tu treba biti izdržljiv, naravno tu veliku ulogu igra i da se promisli prije nego što se nešto napravi, jer kao što sam već i prije rekla, Uh, jedan krivi potezi, protivnik te može oboriti u sekundi. Tako da je to jedan veliki, vam ja reći, nedostatak. Svakako. I vidjeli smo još jednu stvar, a evo, pošto imamo prigodu, rado bih pitao stručnjakinju u tom. Vidjeli smo kod juda, kod, kod juda da Padovi znaju biti neugodni, ali opet su to na neki način učeni padovi, ljudi se ili oteturaju ili pre, kontrolirani su s neke strane. Pa jesu, mi ko, su, ko mlađi smo znači e, naučili padat e, kroz kolutove, padove naprijed, padove nazad, jer sad kad bi odmah prvi put e, išli past e, mogli bi slomiti ruku, nogu ili glavu i onda bi ono na kraju više niko se ne bi uopće bavio time jer bi mi se da je to preopasno. Tako kroz razne padove smo naučili znači pravilno padat i onda bi se išli, znači bacanja su išla kroz noge da se više osjeti strunjača i onda naravno nakon nekog vremena su to bili, bila prava bacanja. I sad to ide kod šale. A čini se da je on i kod šale išla i škola. Nema vremena sad ići kroz cjelokupni školski sustav do danas, ali odlična učenica u srednjoj školi i upisan na fakultetu Splitva Spiro, je li tako, u yes. šporski menadžment. U športu ostajete i dalje? Pa tu se mogu zahvaliti... Gospodaru uh, Boškoviću Da, Boškoviću, koji mi je zapravo onaj potaknuo na ovu školu. Na, on mi je zapravo i predložio da ostanem u sportu, jer kad sam cijeli život u sportu, onaj, jednostavno bi bila šteta propustiti takvu neku priliku. I tako da mu se ovim putem zahvaljujem, jer mi on, ne samo on, mislim, ne znam ko stoji iza njega, pretpostavljam da je to grad Dubrovnik i Dubrovaški sportski savez. E, tako da mi se ovim putem zahvaljujem što su mi omogućili, tako neko veliko školovanje i što su mi dali mogućnost da ostanem zapravo u sportu. A to je ono što najviše voli. Svakako. Ma, mi smo sigurni da ćemo mnogo, mnogo još mečeva moći pratiti velikih pobjeda, vidjeti. A zanimljivo mi, je, ja bih se vratio na samom judo, općenito kada takav. Zanimljivo mi je bilo vidjeti judo ima eh, da kako gradaciju kao i sve drugo napredovanje. Jedno, pojasovi je da su počeli zapravo na zapadu da su tako studenti mogli ocijeniti malo više ovo, ono. ali najzanimljivije mi je da sam vidio da oni koji su postigli, a vrlo malo ih je, deseti dan ili najvisočiji stupanj, da se puno vraći na bijeli pojas. E, pa jes i zapravo je samo... O, Odnosno na nošenje bijelog pojasa. Da, samo mali broj ljudi je zapravo imao deseti dan. Jer, što je meni veoma čudno, jer iznova svaki put znači, može izmisliti nešto novo. I vjerojatno je to razlog zašto opet se vraćaju na bijeli pojas. Jer e, bijeli pojas e, za početnika znači tek sam početnik, a bijeli pora, pojas za starješinu vjerovatno znači aha sad mogu naći neke nove tehnike, nešto mogu novo izmislit. Tako da može biti e, da je to jedan od razloga zašto baš bijeli pojas. Mm -hmm. Jer moj trener, na primjer Željko, on ima peti dan ili šesti, ne znam da se sad ne bi naljutio ali on Visoki, ima u, u glavnom da on ima sad crveno bijeli pojas tako da ima raznih boja počinje se od bijeloga pa žutoga pa narančastog zelenog plavog smeđeg i crnog a sa u novija doba znači ide bijeli, pa bijelo-žuti, pa žuti, pa žuto-narančasti, tako da su stalo nešto, stalo nešto mijenjaju. Tako da su evo i po, promijenili pojaseve. Imate za tako mladu djevojku jako puno pobjedničkog iskustva. Biste li podijelili možda sa novim naraštajima, mlađim još od vas, koji zapravo tek pristupaju judu ili na ozbiljan da način idu pristupiti ćudu. Kakve biste im lekcije ponudili ukratko? Pa samo bih rekla da ne treba niđe žuriti da treba sve ići polako. Da treba znači, imati prvenstveno volju, želju i da treba imati nekoga kraj sebe koji će, koji će ih gurati. Koji će im dati znači, vjetra u leđa da se bave i da ostane u tome. Jer da nije bilo mojih roditelja, ja vjerovatno ne bi bila u džudu. Jer su mi, oni su mi zapravo bili neki oslonac. I pomoću njih sam nastavila se baviti time i dalje. Tako da, eto, preporučaj da samo idu polako i da će kad tad doći sve na svoje. Svakako da da. Goreći o tome vidjeli smo jedan pomak što se tiče ženskog sporta kao takvog, pa i ovdje u Dubrovniku. Imamo da kako vas kao predstavniku, predstavnicu borilaških <coughs> sportova i košarkašice, lijepi, e, lijepi pomak odbojkašice, vatrepolistice su tu? Pa jesu, naravno. Prije su vatrepolisti odnosili sve nagrade, naravno i danas odnose. I oni su zapravo i zaslužni da se Dubrovnik tako promovirao. Jer mi imamo sreću, mi smo mali grad, a imamo tako puno vrhunskih sportaša što je čak i za Zagreb, kad bi se uzelo stvarno... Zaista, zaista velik broj. E, vatrepolisti su jedni od najboljih. Sad imamo evo i košarkašice koje su ušle u prvu ligu. E, naravno tu su mlade od koje iz dana u dan su sve bolje i bolje. I evo ove godine su i male plivačice i vatrepolistice uzele i svoju prvu nagradu. Tako da žena ove godine ima dosta u Dubrovniku, mislim u Dubrovačkom sportu. To nam, je svakako drago, to nam je svakako drago čuti i uz to ja ću vam poželjeti svakako puno sreće i uspjeha u svim budućim natjecanjima očekujemo bez da pritisak na vas velike uspjehe bazirano na svemu već postignutom i na jednom vrlo ozbiljnom pristupu u radu koji je evo sami ste rekli da moguće trener uvede i treći <laughs> e pa hvala vam puno i hvala vam što ste me pozvali u emisiju večeras Poštovani gledatelji, bila je to gospođica Ivana Šutalo, judistica, da kako pobjednica Hrvatske u juniorskoj i mlađe seniorskoj kategoriji preko 78 kg i da kako najbolja športašica Dubrovnika za dvije protekle sezone. Hvala što ste bili uz nas. Postanite uz naš program. Dobranoć vam.